Riječ uskoro nosi posebno značenje kada govorimo o ostvarenju želja. Ona nije samo najava nečega što tek treba doći, već odražava našu unutarnju spremnost i povjerenje u proces manifestacije. Kada kažemo uskoro, ne odgađamo ostvarenje, već šaljemo poruku svemiru da smo otvoreni i pripremljeni primiti ono što želimo. Ova riječ vibrira energijom iščekivanja i sigurnosti, povezujući našu namjeru s mogućnostima koje dolaze. Upravo kroz takav stav, uskoro postaje most između naših želja i njihove realizacije. Osjećaj čekanja i prividne tišine često nas može navesti da pomislimo kako se ništa ne događa. Međutim, upravo u tim trenucima energija se poravnava i manifestacija se polako priprema. To je poput sjemena koje klija ispod površine zemlje, nevidljivo oku, ali iznutra puni života i potencijala. Strpljenje i vjera ključni su u ovom procesu, jer bez njih lako možemo izgubiti nadu prije nego što rezultati postanu vidljivi. Baš kao što biljka treba vrijeme da izraste, tako i naše želje zahtijevaju prostor i vrijeme da se ostvare. Umor koji osjećamo dok čekamo ostvarenje svojih želja često je znak da smo vrlo blizu cilja. U tim trenucima lako je izgubiti vjeru, no upravo tada je najvažnije ostati strpljiv i ustrajan. Svemir nas ne testira, već radi na tome da naša energija bude potpuno usklađena s onim što želimo primiti. Kada se naša unutarnja vibracija poklopi s našim željama, ostvarenje dolazi prirodno i bez napora. Zato je važno ne odustati pred samim ciljem, već vjerovati procesu i vlastitoj snazi privlačenja. Umjesto da stalno brojimo dane i čekamo određeni trenutak, važno je usmjeriti pažnju na vlastitu vjeru i unutarnji mir. Riječ uskoro ne treba shvatiti kao precizan vremenski okvir, već kao stanje svijesti koje nas potiče na strpljenje i povjerenje. Kada biramo mirnu verziju te riječi, oslobađamo se pritiska i dopuštamo sebi da živimo u sadašnjem trenutku. Na taj način vjera postaje naš vodič, a ne iščekivanje određenog datuma ili događaja. Postoje određeni znakovi koji ukazuju na to da se ostvarenje tvoje želje približava. Jedan od najčešćih je osjećaj unutarnjeg mira i sigurnosti, čak i kada još nema vidljivih promjena. Također možeš primijetiti sinhronicitete, poput ponavljajućih brojeva ili neočekivanih susreta. Povratak ljudi ili situacija iz prošlosti često je znak da se nešto važno sprema. Svi ovi pokazatelji služe kao potvrda da je tvoja želja već na putu prema tebi. Važno je zapamtiti da ne treba žuriti, sumnjati u sebe ili odustajati od svojih snova. Sve što je namijenjeno tebi već je na putu prema tebi, bez obzira na trenutne okolnosti. Vjeruj u proces, budi strpljiv i imaj povjerenja da će se stvari odvijati u pravo vrijeme. Manifestacija zahtijeva vjeru i dosljednost, stoga ostani ustrajan i otvoren za mogućnosti koje ti život donosi. Svaki korak koji poduzimaš približava te tvojoj željenoj stvarnosti. Vaša podrška ovom kanalu čini veliku razliku. Pretplatite se, podijelite ovaj video s prijateljima i ostavite komentar koji potvrđuje vašu vjeru u dolazak vašeg uskoro. Svaka riječ koju napišete i svaka misao koju podijelite ima snagu da oblikuje vašu stvarnost. Vjerujte u proces manifestacije i dopustite svom srcu da vodi vaše namjere. Zajedno stvaramo prostor ispunjen pozitivnom energijom i vjerom u bolje sutra.